U vijestima u 7 večeras gledajte. Država i dalje bez budžeta za ovu godinu. Vijeće ministara na današnjoj sjednici nije o tome raspravljalo, ali hoće uskoro, izjavio ministar Konaković. Ko će biti načelnik Srebrenice nakon što su se probosanske stranke dogovorile da podrže kandidaturu Hamdije Fejzića? Na kantonalnom sudu u Sarajevu počelo čitanje optužnice protiv bivšeg načelnika općine Stari Grad Ibrahima Hadžibajrića. Prezentovana argumentacija o tome zašto nije dobro uvesti zabranu rada nedjeljom u federaciji, radnici bi radili preko vremena kako bi nadoknadili neradnu nedjelju. Hayat TV i danas uz naše hadžije, provjerili smo kako se nose s visokim temperaturama i u kakvom su zdravstvenom stanju. Naš izbor je istina, neka baš budu vijesti u 7.